Mir vama, dragi gledatelji Slavonsko-brodske televizije. Dobrodošli u emisiju Evangeličke minute. Na početku poslušajmo evanđelje zapisano u Markovom evanđelju, drugom poglavlju, reci 13 do 22. Isus ponovno iziđe k moru. Sve ono mnoštvo grunulo k njemu i on ih poučavaše. Prolazeći ugleda Levija, Alfejeva, gdje sjedi u carinarnici i kaže mu: pođi za mnom. On usta i pođe za njim. Kada zatim Isus bijaše za stolom u njegovoj kući, nađoše se za stolom s njime i njegovim učenicima i mnogi carinici i grešnici. Bilo ih je uistinu mnogo. A slijedili su ga i pismoznanci farizejske sljedbe, pa vidjevši da jede s grešnicima i carinicima, rekoše njegovim učenicima: zašto jede s carinicima i grešnicima? Čuvši to, Isus im reče: ne treba zdravima liječnika, nego bolesnima. Ne dođoh zvati pravednike, nego grešnike. Amen. Mnogo je aspekata Isusove zemaljske službe na koje gledamo kao na uzore kako možemo navještiti kraljevstvo Božje. Propovjedamo dobru vijest riječju i djelom. Ispitujemo Božju riječ u našim nedjeljnim bogoslužjima, grupama mladih, u našim školama, u našim različitim udrugama za društveno korisni rad i kroz elektroničke medije. Brinemo se o našim lokalnim zajednicama i podržavamo ih kroz mnoge različite aktivnosti, podržavamo najsiromašnije i najugroženije u svijetu na različite načine. Svakako molimo za bolesne i pružamo praktičnu skrb prijateljima i obiteljima kojima je ona potrebna. Sve su to izvrsni primjeri što znači odlučiti provesti svoje vrijeme u Božjem kraljevstvu, a ne u kraljevstvu ovoga svijeta. U današnjem evanđelju čuli smo kako Isus modelira još jedan izazovan aspekt kraljevstva. On jede s grešnicima i carinicima. Iz naše moderne kršćanske perspektive, s pravom bismo vjerovali da smo svi grešnici. A kako kaže Martin Luther, u isto vrijeme smo i sveti. Možemo se radovati jer je Isus odlučio doći k nama, biti sa nama iako smo grešnici. Mislim da to nije poanta ove priče. Pod grešnicima mislim da nas Isus poziva da budemo solidarni s izopćenicima društva. Onima koji inače ne bismo ni pomislili pozvati, niti jesti s njima. Onima zbog kojih se mi osjećamo neugodno. Isus ne želi samo da im pružimo pomoć. On želi da jedemo s njima, da provodimo svoje vrijeme s njima, da ih upoznamo i uvjerimo se da oni znaju kako je kraljevstvo Božje nešto stvarno i da smo tamo zaista svi dobrodošli. Iako je ovo teško, nikako nismo sami u toj službi. Duh Sveti je tu za nas da nas vodi i podupire. Isuse, prijatelju iz općenika, pomozi nam da budemo velikodušni, susretljivi i gostoljubivi prema onima za koje nam svijet govori da su nedostojni. Amen. Božji mir i blagoslov neka je sa svima vama do našeg sljedećeg susreta na Slavonsko-brodskoj televiziji. Pozdravlja vas Davorka Horvat, župnica Evangeličke crkvene općine u Legradu.